Evo ćete za velin. Dakle, ovih 300 stabala znači oko 300 sveučilišta. I oni će, i ta stabla će simbolično ostati trajno ovdje u Zagrebu i podsjećaš nas na upravo ovo veliko jedno događanje sportsko koje zapravo ne znači samo za sveučilište u Zagrebu, nego i za Zagreb, ali prije svega za Hrvatsku. I mi smo zapravo ambasadori Hrvatske sa takvom velikim jednim događanjem u kojem će oko 5000 mladih ljudi upoznat Hrvatsku, upoznat je kao jednu gostoljubivu zemlju, kao jedno isto tako zagrebačko sveučilište i grad Zagreb i grad Rijeku, i time će postati zapravo ambasadori Hrvatske u budućnosti, a možda će jednog dana i doći studirati ovamo u Zagreb ili Rijeku. I